Kako komentirate izjavu predsjednika da ne bi trebali primiti državnog tajnika američkog Pompea s obzirom da je sad predizborno razdoblje u SAD-u i da on dolazi, kako je on rekao, prodavati avione? Ne znam, nisam njegove izjave pratio jer sam imao sastanke. Jutros državni tajnik Pompeo dolazi u Hrvatsku, on je kao što ste vidjeli bio i u Italiji. U ovoj turneji je i Grčka na dnevnom redu, susrešće se ili se susreo sad više sam ne znam sa kardinalom Paralinom, gospodinom Gallagherom. Prema tome to je normalan dijalog. Što se tiče nabave višenamjenskih borbenih aviona, podsjetit ću da smo po uzoru na povjerenstvo koje smo imali prije par godina ponudili uredu predsjednika da uzmu svoje, odnosno delegiraju svoje predstavnike u to povjerenstvo. Oni su to odbili, to je predsjednik je odbio sudjelovati, pa eto tako doživljio vam bilo koji njegov komentar na tu temu. On je danas rekao da bi Hrvatska trebala nabavljati, odnosno uzeti u obzir samo ponude koje su stigle iz članica NATO saveza. Dakle, između redaka je jasno da smatra da švedsku ponudu i Gripene Hrvatska ne bi trebala ni prihvatiti. Bez obzira što on nije u tom povjerenstvu, niti ikoga je delegirao to povjerenstvo, činjenica je da on vrhovni zapovjednik oružanih snaga. Mislim da su to sjajne izjave. Jesu li Šveđani u igri? Ne? Kažem da su izjave sjajne. Iako može, još jedna stvar, on je danas opet slučajan s pitanjem kako to da je odlazio u klub u Slovenskoj za vrijeme trajanja lockdowna. Rekao, citiram, lockdown je tlapnja. Treba li građani uopće uzimati kao stvarne preporuke epidemioloških službi ako je lockdown bio neka tlapnja ili nešto neozbiljno? Pa vi njega to pitajte sve. To su još jedna u nizu sjajnih izjava. Može oko politike prema BiH, da li barem oko toga surađujete s predsjednikom, jer očito on daje neke druge izjave, evo danas je opet komentirajući izjavu Izetbegovića da se on ne želi sastati s predsjednikom Hrvatske, da se on sastao s vama, da li imate isti stav oko politike Hrvatske prema BiH? Gledajte, ja razumijem da je predsjednik angažiran na vanjsko-političkom planu, to je jedna od nadležnosti koju predsjednik po Ustavu ima. Što se tiče našeg angažmana, potpori Bosni i Hercegovini, organizacije Zagrebačkog sastanka na vrhu, dizanja teme prava Hrvata kao konstitutivnog naroda proteklih godina, mi smo to radili i do ovih zadnjih dvije ili tri izjave koje predsjednik imao. Prema tome stav Vlade, mene kao predsjednika i vlade i stranke je tu više nego jasan. Ono što je ključno da se moramo vratiti duhu i slovu Daytonsko-pariškog mirovnog sporazuma i da činjenica da unutar federacije, barem kad je riječ o članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, situacija u kojem jedan narod mnogobrojniji, a to su Bošnjaci i Muslimani u Bosni i Hercegovini, biraju Hrvatima njihovog člana predsjedništva, dovodi do nezadovoljstva i do takozvane nelegitimne zastupljenosti kad je riječ o hrvatskom članu predsjedništva. Ta praksa postoji od 2006. Do 2006. se niko nije sjetio dezavuirati Dayton, Pariz, kojem sada imamo 25 godina. Dakle, nije to nešto novo, mi o toj temi govorimo, pa evo, barem 14 godina.